Dakle, gotova je stvar, eko film bi danas trebao i službeno donijeti preporuku ulasku Hrvatske iduće godine u eurozonu, očekivano i kako bi gledali? Pa ja moram priznati da očekivano da sve najave su išle u tom smjeru da je bilo za očekivati da to tako bude. Ja mislim da je to dobra vijest. Ja apsolutno sam jedna od onih koja je i podržavala i uvođenje eura. Ajdemo biti realni. Zaista naši sugrađani štede u eurima, iznajmljuju stanove u eurima, imamo kredite u eurima, dakle, i bilo je za očekivati da bude tako. Vrijeme nije najidealnije, ali je pitanje koje je najidealnije. Vrijeme prema tome, mislim da je to dobra vijest. Hvala.